Irina je s majkom i kćeri prije 10 dana stigla u Hrvatsku iz ukrajinskog grada Harkiva. Da, ja postojano plaću. Stalno plačem, srce mi se slama zato što ginu djeca, ginu ljudi. Ne mogu vam opisati koliko mi je teško zbog onoga što se događa u mojoj domovini. Smještena je u jednom od prihvatilišta nedaleko od Zagreba. U motelu Plitvice je puno, 138 osoba, neki su tu već dulje vrijeme, neki su novo pridošli. Obično odavde idu u privatne smještaje i u Republici Hrvatskoj još uvijek više ljudi smješteno u privatnim smještajima. Smještaj ukrajinskih izbjeglica hrvatska vlada želi regulirati. Donesena je odluka o financiranju troškova za njihovo stambeno zbrinjavanje. Sve će biti pokriveno iz državnog proračuna. Vlasnicima nekretnina koji su ustupili svoje nekretnine jednom mjesečno će se podmirivati troškovi korištenja stambenih jedinica temeljem sklopljenih ugovora s Ministarstvom unutarnjih poslova, odnosno Ravnateljstvom civilne zaštite. Oni će se sklapati na rok od 6 mjeseci s mogućnošću produženja do najviše godinu dana. Trošak korištenja stambene jedinice u pojedinačnom smještaju će obuhvatiti trošak najma, prostora i trošak režija. Najveća mjesečna nadoknada može iznositi 475 eura. Integracija Ukrajinaca u hrvatsko društvo uvelike će ovisiti o lokalnoj razini vlasti. Želimo intenzivirati sve aktivnosti koje se odnose na zdravstvenu zaštitu, socijalnu skrb, integraciju na tržište rada, uključivanje u predškolski i školski sustav i na taj način dati mogućnost ljudima da žive dostojanstveno. Hrvatska je do sad prihvatila preko 9000 ukrajinskih izbjeglica. Priprema se za mogući priljev još većeg broja ljudi koji bježe od ruske agresije. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.